Švicarski veleposlanik Urs Hammer prvi put je posjetio Splitsko-dalmatinsku županiju kako bi s njezinim predstavnicima razgovarao o budućim planovima i turističkim potencijalima. Danas smo razgovarali o temama kako unaprijediti, odnosno koje još kanale naći za unapređenje suradnje između Švicarske države i naše županije. Zahvaljujem svakako na velikom broju dolazaka turista u našu županiju, negdje skoro 200.000 noćenja je ostvareno u 2022. godini. Zahvaljujem ekscelenciji Švicarskoj državi na švicarskom doprinosu. Prvi švicarski doprinos u visini 45 milijuna švicarskih franaka je već realiziran, drugi je pred realizacijom, odnosno počima se ulaga. Zahvaljujem također na doprinosu švicarskog veleposlanstva u RH na pomoći našoj bolnici. Imali smo vrlo produktivan sastanak s predstavnicima Splitsko-dalmatinske županije. Mogu potvrditi da smo pronašli zajednički interes te da ćemo nastaviti sa suradnjom. Ovdje sam od petka i kao neutralni diplomat Švicarske ne bih smio posebno nahvaliti Splitsko-dalmatinsku županiju, ali ne mogu se suzdržati i moram kazati kako su moji dojmovi vrlo pozitivni. Razgovarali su i o suradnji na područjima visoke tehnologije i zelene tranzicije. Poznato je da je zelena Europa agenda 21. stoljeća i posebno ovog desetljeća Europske unije, a i naš otvorenost i naše opredjeljenje prema energetskoj neovisnosti naše županije snažno, i to je tema koju ćemo u budućnosti afirmirati još više. Svakako mislim da i na spomenute okolnosti švicarske visokoobrazovnih institucija, da tu možemo dosta iskustva podijeliti i unaprijediti naš obrazovni sustav. Svakako smatram da je tema energetska, odnosno vodici, proizvodnja vodika u budućnosti nešto što je tema naše županije, a ja sam ekscelenciji istakao mogućnosti ulaganja u našu županiju, od mogućnosti ulaganja u poslovne zone, ulaganja u solarne i vjetroparkove, ulaganja u turističke zone, ulaganja u poslovne zone kojih imamo izgrađeno spremne za investitore. Dosta je fokusa bilo na polju energetike, upravljanju i zaštiti vode i korištenju hidroenergije, jer definitivno znate da je Švicarska zemlja koja s korištenjem hidroenergije ima dosta dobra iskustva. Po pitanju energetike, Hrvatska je na dobrom putu da postane energetski neovisna, ali to nije dovoljno, te se Hrvatska pozicionira kao pravi energetski hub za područje jugoistočne Europe. Švicarski veleposlanik istaknuo je donaciju Hrvatskoj u iznosu od 45 milijuna švicarskih franaka, te rekao kako je u pripremi i drugi dio s istim iznosom. Definitivno možemo razviti krasnu sinergiju i moram ukazati da je Hrvatska prošla toliko dug put u vrlo kratkom vremenu, i ja sam isto tako impresioniran brzinom kojom je Hrvatska napredovala u samo 30 godina. I mislim da je ovaj uvodni posjet prilika da i preko počasne konzulice gospođe Tomić razvijemo suradnju na ovim područjima koje sam istakao, između naše županije i Švicarske konfederacije. Još jednom želim ekscelenciji ugodan boravak u našem gradu Splitu, stolnom gradu naše županije i u Splitsko-dalmatinskoj županiji, i nadam se da ćete sam osvjedočiti o tome da je naša županija najljepša županija u Republici Hrvatskoj. Rekao je splitsko-dalmatinski dožupan Ante Šošić. Prikupiti 30.000 eura. Prvi je to cilj udruge Autizam 365, koji žele ostvariti kako bi djeca i odrasli s autizmom tijekom ljeta boravili u kampu. Udruga Autizam 365 registrirana je u prosincu prošle godine od strane članova vijeća roditelja osnovne škole Centar za autizam u nadi rješavanja problematike s kojom se mi i naša djeca susrećemo u svakodnevnom životu. Primarni cilj udruge je rješavanje problema cjelogodišnje skrbi za našu djecu. Nažalost, završetkom školske godine pa tokom cijelih ljetnih praznika naša djeca, a i odrasli autisti, nemaju gdje. Cilj koji smo mi kao osnivači udruge postavili u ovoj kampanji je organizacija ljetnog kampa. Time bismo u ljetnom periodu naše djeci osigurali glazbene, likovne i sportske radionice te radnu okupaciju za odrasle autiste.
Od danas pa sve do svibnja provešćemo niz akcija. Pozivamo svih da se uključite, posjetite našu web stranicu udruga autizam365.hr i zapratite nas na društvenim mrežama putem kojih ćemo vas obavještavati o svim daljnjim akcijama. Majke djece s autizmom organizirale su konferenciju ispred zgrade Banovine zato što traže izmjene i dopune statuta osnovne škole Centar za autizam, čiji je osnivač grad Split. Ovdje smo da bi ukazali na nužnu promjenu statuta Centra za autizam Split, a čiji je osnivač upravo grad Split. Statut je nužno mijenjati iz razloga jer naša djeca trebaju 365 dana u godini skrb i pomoć, a mi to upravo nemamo i cijela ova kampanja se provodi da bi se ukazalo na to da autizam ne poznaje ni praznike, ni pauze, ni nikakve druge stvari, nego 365 dana u godini nama je potrebna pomoć i želimo da to ostvarimo na ovaj način. Uskoro očekuju tematsku sjednicu gradskog vijeća kako bi se statut Centra za autizam mogao izmijeniti. Sastanci u ministarstvu i gradu Splitu su već održani. Bitno je da bude održana sjednica gradskog vijeća, tematska, za koju je potrebno 11 potpisa gradskih vijećnika. Imamo 16 potpisa. Nažalost, ne znamo još datum kada će biti održana ta sjednica i nadamo se da će to biti što skorije. Prije nekoliko dana, kažu, grad Split ih je obavijestio o osnivanju radne skupine koja će se baviti gorućim pitanjima Centra za autizam. Pozdravljamo tu odluku, ali naglašavamo da je jako bitno da statut bude izmijenjen, da naša djeca imaju, ponavljam po stoti put, 365 dana u godini skrb i njegu i nadamo se da ćemo to uspjeti i to je u stvari cilj ove naše kampanje koju provodimo. Ljetni kamp provodio bi se u prostorijama Centra za autizam, jer kako kaže majka djeteta s autizmom Meni Poklepović, njihovoj djeci važna je rutina, no pozdravljaju i sve aktivnosti na otvorenom. Definitivno da ćemo pozvati sve radnike Centra za autizam, no međutim, ako bude potrebno, roditelji, to jest članovi udruge će na svu inicijativu pokušati pronaći radnike adekvatne da provedu ljeto s našom djecom. I volonteri također. Volontere također, da. U udruzi je trenutno učlanjeno nešto više od 30 roditelja i djece, dok je 96 polaznika u Centru za autizam. Miri Marinović, novo blagovalište Caritasa Splitsko-Makarske nadbiskupije u Omišu, baš kao i drugim korisnicima, pomoće u svakodnevnom životu, jer kako kaže, nemoguće je preživjeti i s malom mirovinom. Za one koji nemaju, a sa jednom plaćom, recimo sa jednom mirovnom malom, danas živi se ne može. I to bi bilo to. Pa mogu vam reći da bi moglo značiti puno. Puno i važno. Eto, to je najbolje što bi imala reći. Mi smo se odmah odazvali na tu inicijativu i bili smo spremni ponuditi svoju pomoć. To smo ponudili u vidu ovoga prostora, dodijelili smo ovaj prostor na korištenje, a isto tako smo i izdvojili određena sredstva u proračunu grada Omiša za Caritas. Dakle, znamo svi da je danas situacija nije bajna, da je puno ljudi koji su potrebiti, siromašni. Na ovaj način im pružamo jednu toplinu, jedan vid pomoći na način da ljudi znaju da je neko uz njih i da uvijek mogu pronaći kutak gdje se mogu na nekoga osloniti. Karitativna djelatnost u vidu blagovališta i podjele toplih obroka tako se proširila ne samo na Omiš, već i okolicu, jer će se hrana uskoro distribuirati i u Omiškoj Zagori. Nastojimo uvijek žurno, promptno reagirati. Ovdje se pokazala potreba i lokalna zajednica pokazala interes Caritas Splitsko-Makarske nadbiskupije. Uvijek u takvim sličnim projektima i nacionalni Caritas intervenira. Danas smo evo ovdje na otvaranju ovog pučkog blagovališta, malog, volio bi da ne bude i veće. Jučer je bilo u Sinju otvorenje dječjeg vrtića. Evo, nastojimo kao Caritas gledati na ranjive skupine društva. Nije to više pitanje ni siromaštva ni nečega drugoga, nego pokazujemo ovo ljudsku blizinu, solidarnost sa svima onima kojima je teško i s onima koji sanjaju, da žele nešto dobro učiniti. To se dogodilo u Omišu. Evo, mogu samo reći Bože blagoslovi svakog dobročinitelja koji je ovo omogućio. Naš narod je poznat po tome da ima veliko srce i da je voljan pomoći
ljudima i zato je jako bitno da preko medija i dopre do njih slika da ako žele pomoć recimo u Omišu, konkretno mogu ovdje u Omišu, ali i na svakom mjestu gdje mogu pomoć, to je uvijek dobra stvar. Caritas se odlučio na otvaranje ovog blagovališta jer smo primijetili posebno posljednjih godina da imamo jako velik broj ljudi u potrebi sa ovoga područja i u suradnji sa dvije župe Priko i Svetog Mihovila Arkanđela, sa Franjevačkim samostanom, Zavodom za socijalni rad, sa gradom Omišem, županijom, Hrvatskim Caritasom, naravno i našom nadbiskupijom, ne odlučili smo se otvoriti ovo blagovalište jer ovo je u biti način na koji crkva se bori protiv siromaštva i socijalne isključenosti. Ja se evo radujem se našoj suradnji i nadam se da će ta suradnja sa navedenim dionicima biti još veća. Splitsko-makarski nadbiskup monsignor Želimir Puljić istaknuo je kako je ovo veliki dan za Omiš, a nije skrivao ni ponos na Caritas. Drago mi je da je ovo, kako sam rekao i samom nagovoru, moj prvi nastup povezan sa blagoslovom ove humanitarne stvari za koje od srca zahvaljujem i Caritasu i mjesnim vlastima što imaju osjećaje. Inače mi kao narod moramo se malo pohvaliti ponekad, imamo zaista osjećaje za one koji su u potrebi i to se pokazalo sada i u Ukrajini i u potresu u Turskoj i u Siriji. Zato zazivam Boži blagoslov na ovo plemenito djelo. Kao biskup sam ponosan na crkvu i na Caritas diljem Hrvatske koji su ostali osjetljivi za potrebe onih koji su na periferiji. A Papa Franja nas stalno na to potiče. Ne zaboravite one koji su na periferiji. I dobro je da ta svijest ostaje budna i molio bih za sve one koji osjećaju dobrotu ljudi da budu i oni zahvalni za ovo što za njih činimo. A osobito bi potakao sve ljude koji imaju da budu osjetljivi za one koji su u potrebama. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban je podsjetio kako županija kontinuirano surađuje s Caritasom Splitsko-makarske nadbiskupije, te kako je jedan od glavnih pokretača proširenja sigurne kuće, za čije je redovno funkcioniranje osigurala 20.000 eura i nešto više od 13.000 eura za uređenje. Nismo mogli ne odazvati se ovim aktivnostima i mi i grad i svi drugi ljudi koji žele potrebitima pomoći. Moram reći koliko je dobra ideja bila da već u prvim danima ima 50 korisnika u blagovalište Caritasovo ovdje u Omišu, a da i nije još u Omiškoj Zagori distribuirano kao što će u narednom periodu biti. Zbog toga hvala Denisu, hvala svim onima koji su sudjelovali u ovim aktivnostima. Mi jako intenzivno surađujemo sa Caritasom naše nadbiskupije. Jedni od glavnih pokretača smo proširenja sigurne kuće gdje smo osigurali 150.000 kuna za redovno funkcioniranje plus 100.000 kuna samo da za uređenje te dodatne kuće. I sada iznalazimo rješenje kako kontinuirano pripomoći i ovom prihvatilištu sa disperzijom dostave potrebitima i u Omiškoj Zagori. Caritas Splitsko-makarske nadbiskupije u svojoj karitativnoj djelatnosti godinama svakodnevno pomaže socijalno ugroženim obiteljima, osobama na rubu siromaštva, osobama s invaliditetom i u raznim zdravstvenim problemima, izbjeglicama, beskućnicima, žrtvama obiteljskog nasilja, odnosno svima koji se u određenom životnom trenutku suoče s problemima siromaštva i socijalne isključenosti, bez obzira na dob ili pripadnost po bilo kojoj osnovi, posebice vjerskoj ili nacionalnoj. Most Cetina duljine oko 200 metara i vrijednosti 23 milijuna eura. Projekt je čija će realizacija doprinijeti prometnom rasterećenju gradske jezgre Omiša i smanjenju gužvi. Ovo je dobra vijest naravno za Omiš, ali i za cijelu Dalmaciju, za Splitsko-dalmatinsku županiju. Prema informacijama kolega iz Hrvatskih cesta, vjerujemo da će obilaznica biti dovršena kroz nekoliko mjeseci, dakle tijekom jeseni, i da će se nakon toga moći voziti ovim mostom prema cesti D70 koja ide uz Cetinu prema sjeveru. Kasnije ovaj dio koji je ključna prometnica za Split i za rasterećenje prometa, osobito tijekom ljetnih mjeseci, a to je dionica
Solin, Split, Stobreč, Dugi Rat, Omiš. Bit će nastavljena, investicije idu dalje. Cijeli projekt je vrijedan oko 320 milijuna eura i izgradnjom te brze ceste rasteretit će se naravno magistrala Jadranska na ovom dijelu gdje se kod Stobreča pod strane pa i Omiša u ljetnim mjesecima stvaraju velike gužve. Iako je most iznad rijeke Cetine spojen, njegovo službeno puštanje u promet trebalo je biti na ljeto, no ipak mostom će se prometovati tek iza turističke sezone na jesen. Odgađanje otvaranja je zbog objektivnih okolnosti, da imali smo i tu odron na pristupnoj cesti tunelu na D70, tu stvar privodimo kraju i zapravo je to jedan od najvećih razloga zašto dolazi do odgađanja roka završetka ovog radova. Naravno, pred nama je još veliki posao, ovo je samo jedan dio gdje smo zapravo spojili dvije strane kanjona, simbolički više i fizički, međutim još je puno posla pred nama. Bili smo svi ono malo napeti, sjetimo se prije par mjeseci da je bila, da li će se on most uopće spojiti i tako dalje. Mislim, bilo je vrlo to interesantno, ali evo, u svakom slučaju drago mi je da smo danas ovdje, da je došlo do tog spajanja. Ovo je samo jedan dio realizacije čitavog projekta, puno nas posla još očekuje i naravno ne samo ovdje, nego i kompletno u aglomeraciji Splita. Mi sad radimo ovo raskrižje u Stobreču, završili smo zapadnu rampu, širina je u situaciji da nam imamo arheološka istraživanja, ne idu nam radovi baš kako treba. Znači imamo mi puno izazova i problema, nije to sve tako lijepo i krasno kako bi mi htjeli, ali borimo se sa tim svim i naravno očekujemo krajem ovog mjeseca, početkom četvrtog, da će se i pristupna cesta početi raditi prema mostu, odnosno tunelu Kozjak. Nakon spajanja mosta slijede radovi na odvodnji u tunelima, asfaltiranje i postavljanje burobrana. Vi morate znati da ovaj tunel Omiš, da je on završen 2013. godine, započeo davno prije. U međuvremenu su se mijenjali i propisi i nama ova cesta koja će biti privremeni spoj na D70 zapravo zbog sigurnosnih razloga postaje evakuacijski izlaz u slučaju bilo kakvih incidenata. Kasnije izgradnjom ceste prema Splitu, odnosno prije prema Dugom Ratu, pa onda kasnije prema Splitu, zapravo taj se izlaz zatvara i on je praktički evakuacijski izlaz i sigurnosni izlaz iz svih onih sigurnosnih razloga koje propisuje zakon. Građani su zabrinuti kako bi se nakon puštanja prometa na mostu u jesen gužve mogle samo preseliti u zaleđe Omiša. Ja mislim da ako umjesto jedne ceste, što je trenutno magistrala, imate dvije, pa već po nekoj teoriji rasipanja prometa trebalo bi biti manje. Vlada je odlučila investirati sredstva, dakle ovo je projekt koji se financira sredstvima državnog proračuna Hrvatskih cesta, dakle ovo nije europski financiran projekt, želimo rasteretiti ovaj dio jer smo svjesni toga kakva je situacija. Svako od nas prođe ovdje više puta i u sezoni i onda znamo što treba učiniti, apeliram na strpljivost. Ja mislim da ovaj projekt prekrasan, on na neki način oplemenjuje vizuru kanjona Cetine, dakle ovdje inače je prekrasno, a sad sa ovim mostom koji se evo baš iz pravca Splita, mi smo malo prije došli, vidi krasno, i vi ste vjerujem došli jutros iz Splita, dobio je Omiš jednu dodanu vrijednost i ja sve što čujem od ljudi koje znam ovdje, svi su izrazito zadovoljni. Most u kanjonu Cetine jedan je od najzahtjevnijih građevinskih pothvata u Hrvatskoj u više od 30 godina, a dio je projekta izgradnje brze ceste Split-Omiš, koja se prvi put spominje davne 1970. godine, dok aktivno na projektu rade već 13 godina. Se tiče ovoga dijela koji ide, dakle, iz pravca Makarske pa prema DC70, to će biti gotovo do jeseni. Dakle, evo sad smo razgovarali sa gospodinom Škorčom. A što se tiče cijele dionice od Solina do Omiša, ja ne bih u ovom trenutku rekao točan datum, jer tu ovisi o natječajima, javnim nabavama. To su dionice, neki su natječaji raspisani, neki još nisu. I teško mi je procijeniti dati neki datum za koji ćemo se kasnije loviti, ali ideja je vlade da ide što brže i to nam je svima u interesu. Plan je da je završimo u toj perspektivi, koja traje do 2027. godine, to nam je ono krajnji rok. Međutim, kao što je rekao i predsjednik vlade, ne možemo mi točno danas reći kad će to biti gotovo, budući da znate kad raspišemo natječaje, onda idu žalbe na dokumentaciju, pa žalbe na odluke o odabiru itd. To su neke stvari na koje ne možete utjecati i iz tog razloga ne možemo točno reći koji mjesec i koje točno godine će to biti gotovo, ali nemojte to krivo interpretirati, znači radimo sve, osigurali smo financiranje, Hrvatske ceste su na ostatku ove brze ceste već ugovorile određene dionice, vidjeli ste da je prije nekoliko dana su otvorene ponude
za jedan dio ove brze ceste, govorim o Mravinci TTTC i onaj je dio bliže koji je Splitu. Omišani desetljećima čekaju brzu cestu do Splita. Izgrađena zaobilaznica s mostom tek je početak tog projekta, kojem se točan završetak radova još uvijek ne zna. Rekonstrukcija Omiške luke u ožujku 2022. godine i skoro godinu dana nakon, na prvi pogled se nije drastično promijenila, no iz Županijske lučke uprave kažu kako radovi napreduju. Trebali bi dobiti 300 metara nove operativne obale, 50 komunalnih vezova, 40 nautičkih sezonskih vezova, kao i katamaransko pristanište za liniju između Omiša i Postira, koja bi sutra dan mogla i se koristiti kao katamaranska linija između Omiša, krila Senice kada ga napravimo i luke u Splitu. Ovo je najznačajnija, najveća investicija lučke uprave od njezinog osnivanja. Sa 51 milijun kuna se financira iz europskih fondova. Rok završetka radova je početak 2025. godine. Projekt od iznimnog značaja za grad Omiš, znači otvara brojne mogućnosti, ne samo što će promijeniti vizuru grada, nego otvorene su brojne mogućnosti za lokalne brodare i za povezivanje Omiša sa otocima. Dakle, sutra će se moći uspostaviti katamaranske linije sa Bračom i dalje sa ostalim otocima. Znamo sve, već da sad postoje linije iz Splita preko Brača, Makarske prema Korčuli, Mljetu i dalje do Dubrovnika. Znači, u tim kombinacija bi mogao biti Omiš da bude jedna, ajmo reći, usputna stanica do tih lokacija, odnosno mjesta po Jadranu. Za luku Omiš neće se prolongirati datum završetka radova kako se to već više puta događalo s dugo očekivanom obilaznicom koju financira vlada. Završetak radova najvećeg lučkog projekta u županiji najavljuju i prije zadanog roka, iako su u jednom periodu kasnili s radovima. Ja se nadam da ćemo završiti i prije roka kojega sam evo sada i rekao, početkom 2025. godine. Na jednom dijelu ove dionice doista su radovi bili zapinjali iz razloga što je riječ o muljevitom tlu. Na 30 metara dubine je tvrdo tlo, nažalost na jednom dijelu čak nije niti na 30 metara, pa smo morali ići u preprojektiranje. Ali kako stvari stoje i sa redefiniranjem novog dijela obale, vjerujem da ćemo i prije 2025. završiti izgradnju nove luke u Omišu. Novim lučkim projektima na području Splitsko-dalmatinske županije župan Boban najavljuje renesansu hrvatske obale. Pomorska infrastruktura ovdje u luci u Omišu se radi projekt vrijedan preko 90 milijuna kuna, vjerojatno s nekim radovima i povećanjem cijena će doći do 100 milijuna kuna. Jedna od najvećih luka na Jadranu, jedna od najskupljih luka na Jadranu. Vrlo često sam govorio da naša županijska lučka uprava na čelu s Domagojem Marojevićem, a potpomognuta financijski sa vladinim sredstvima, ali i europskim fondovima, radi renesansu na srednjem Jadranu, našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji. Trenutno u opticaju su u gradilištu ova luka, luka u Milni. Priprema je za luku Bol, za krilo Jesenice. Luka Krilo je trenutno u fazi ishođenja građevinske dozvole. Mi ćemo procijeniti hoćemo li raspisati natječaj za odabir izvođača već prije sezone ili ćemo pričekati jesen, iz razloga što se otvara mogućnost da luku Krilo u kompletnom iznosu financiramo iz europskih fondova, pa ukoliko budemo morali sa radovima kasniti 5 ili 6 mjeseci, a dobiti mogućnost financiranja 100% iznosa iz europskog fondova, sigurno ćemo pričekati tih 5 mjeseci, a vrlo brzo ćemo imati odgovor na to pitanje. Brodari su u strahu kako će po završetku sezone zbog malog broja vezova ostati bez mjesta u luci Krilo. U trenutku kada brodovi dođu, mi ćemo ponuditi svim brodarima iz Krila naše luke u Splitsko-dalmatinskoj županiji na dispoziciju za zimski privez, tako da nijedan brod koji je sada u Krilu neće ostati bez svoga veza. Župan Blaženko Boban istaknuo je dosadašnja postignuća na području pomorske infrastrukture u županiji. Evo se već prošle godine otvorili dvije luke, jedna u Sućurju na Hvaru, a druga u Kašta Starom. Fascinantne luke za pomorce, a ova luka će biti posebna zato što će na njoj biti i brodska veza između Omiša i Postira na otoku Braču. Poslovi su uistinu vrlo zahtjevni ovdje bili jer se naišlo na meko tlo i ove šipovanje ovih nosača je uistinu, a ima ih preko 90, uistinu bilo vrlo zahtjevno. Sad smo već došli u malo komodniji dio građevinskih radova i iskreno se nadamo da ćemo uhvatiti te rokove koji su po ugovoru i
dogovoreni. Omišani se nadaju kako će turističku sezonu 2025. godine dočekati s novom atrakcijom u gradu.